život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Prati kanal Gordana i Dražen. Eto, dragi naši... Dragi naši, mi smo stigli na Muzej, prvo čekamo vodiča. I krećemo sa... I onda kada dođe, da. Krećemo sa... Snimanje. Znači, kanal, dragi moji, pratite nas dalje. Eto, što drugo reći, vidimo se u nastavku. Dobrodošli u naš novi video. Evo, nalazimo se u muzeju, odnosno u akvariju akvatika slatkovodnih riba. Evo, s nama je gospodin... Petrović. Naš vodič koji će nam objasniti i pokazati muzej i objasniti o ribama sve. Reći, evo, u kratkom, pa možemo krenuti. Da vas najprije pitam, kakav je zapravo muzej, čija je ideja, kakav je muzej nastao taj akvari zapravo? No, evo, ja vas sve lijepo pozdravljam, dobrodošli u javnu ustanovu akvatika, slatkovodni akvari Karlovac, naš najveći jedini slatkovodni akvari u Hrvatskoj. Moje ime je Juraj Petrović, kao što ste i rekli, ja ću vas provesti kroz ovaj akvari, reći vam zanimljivosti, naravno, i o samim rijekama, ribama, a isto tako i o ovome projektu. Ovaj projekt je nastao 2016. godine, odnosno javna ustanova akvatika, slatkovodni akvari Karlovac. Nastao je u sklopu projekta akvari i muzej rijeka ka akvariju. Sufinanciranje iz Europske unije, iz programa, odnosno iz fonda za regionalnu konkurentnost, iz operativnog programa regionalne konkurentnosti za razdoblje od 2030 do 2017. Iznos je iznosio 36 miliona i 691 tisuću kuna. Od toga je sufinanciran u iznosu od 36 miliona i 222 tisuće kuna iz upravo ovoga fonda kojega smo i rekli. Glavni dio ili neki glavni postav ovoga akvarija da se on dijeli na neka tri glavna dijela. Prvi dio koji predstavlja jedan tipičan tok krške rijeke. Drugi dio nam je u stvari špilja u kojem se nalaze naše endemske vrste. Isto tako i veliki akvaris gdje nam je cilj prikazati migratorne vrste koje naravno žive u našim vodenim ekosustavima. I onaj zadnji dio su u stvari vodesta jačice. U ovom našem akvariju su prikazane vrste koje žive u Hrvatskoj. Bile one, naravno da su najčešće, najviše ove naše zavičajne, domaće vrste, ali isto tako imamo i neke strane i isto tako invazivne vrste, opet na kojim želimo ukazati na njihovu opasnost i na njihovu, odnosno njihove prijetnje koje upravo pružaju našoj bioraznolikosti. A ovo tu iza nas ova igračka što je izgleda velika, to je som. Tako, jednu maskotu našeg soma, koja je naša također autohtona vrsta i nalazimo ga najčešće u ovim donjim tokovima naših rijeka Dunavskog sliva. Je li vam poznate da gdje je još ovakav akvari kao što je tu u Karlovcu, postoji negdje u svijetu recimo? Pa ima ih u Europi nekoliko, ali baš su samo isključivo slatkovodni. Najčešće su oni da ih pokazuju i morske ribe i slatkovodne ribe. Ovo je naše specifično po tome upravo što je jedini slatkovodni akvari. Mi imamo jedan akvari gdje nam završava naša tipična rijeka krška, odnosno zovemo taj dio bočate vode i tu imamo prikaz, odnosno dviju vrsta morskih vrsta koje upravo dolaze u te bočate vode. Bočate vode su one koje se miješaju tamo mjesto gdje se miješa rijeka i more. Vama je baš struka taj dio ili, kak bi rekla, vodiste? Ja sam magistar ribarstva i lovstva, tako da sam na doktoratu iz biologije, isto iz poljoktologije. Evo, možemo krenuti. Možemo. Nalazimo se u ovom našem prvom akvariju, odnosno svaka naša rijeka ima ona tri glavna dijela, svoj gornji, srednji i donji tok. I naravno rijeka je u svakom tom dijelu drugačija, po svojim fizikalno-kemijskim parametrima, ali isto tako tu nam žive i drugačije vrste riba. U ovom gornjem toku, odnosno tu gdje nam rijeka je na njezinom samom početku, gdje je najbliža izvoru, pa čak i sam izvor, to je rijeka u stvari najhladnija, najčešće ima brži protok i puno je kisika, odnosno ima veliku koncentraciju, visku koncentraciju otopljenog kisika. To su obično kod izvora, jel tako? Tako, to je obično kod izvora, tu nam je temperatura između 4 i 7 stupnjeva Celzijusa. Što se tiče vodene vegetacije, zbog same brzine protoka vode ne nalazimo neku gustu vegetaciju, nego najčešće su to u stvari mahovine koje su priljubljene ili pričvršene na kamenje i na veliko stijeni. Ove ribe koje nam žive u ovom dijelu su pastrve, odnosno ribe sporica pastrva.
Ovdje možemo najčešće naći našu dunavsku pastrvu, koja je poznata po ovim lijepim crvenim točkama uzduž svoje bočne linije i po tijelu. Posebno je po tome da je u stvari dunavska pastrva tamo 1968. uhvaćena je najveća pastrva na svijetu za ono vrijeme, odnosno Guinnessov rekord. I to je bila upravo ta pastrva. Ulovljena je kod nas u Hrvatskoj, jezero Lokve kod Gorskog kotara. Osim pastrva, u ovom dijelu rijeke također nam žive i druge ribe kao što su peševi i pjorovi. I peševi i pjorovi su najčešće upravo hrana ovim pastrvama, koje su u stvari predatorska vrsta. I hrane se najčešće drugom sitnom ribom, ali isto tako hrane se i kukcima, hrane se i vodenim beskralježnjacima, poješće isto tako i vodozemce, manje žabe, punoglavce, vodenjake ako ih pronađu, pa čak nekad je zabilježeno da su pastrve pojele i neke miševe koje su se igrom slučaja našli u vodi. Zanimljivo. Da. Evo, meni je sve jasno. Možemo krenuti sada na drugi akvarij. Možda da dođete malo bliže pa da si bolje možda ribe da si neka ovaka, mi ćemo tu biti. Dobro. Možda. Još uvijek se nalazimo u ovom gornjem toku naše rijeke i ovdje na dnu vidimo velike sivkaste ribe sa crnim točkama po dužini cijeloga svoga tijela. Radi se o mladici, našoj endemskoj vrsti, odnosno endemu dunavskog sliva. Ovu vrstu još zovu ribići i ribom 1000 zapečaja ili kraljicom pastrva, odnosno kraljicom riba. Nekad je bila vrlo, možemo reći, česta ili čak možemo reći da je živjela u cijelom dijelu toka rijeke Kupe. Nažalost, danas izgradnjom brana, hidroelektrana, mi smo spriječili njihove migracije i ona u stvari ima svoje stanište u gornjem toku rijeke Kupe, recimo u Gorskom kotaru i u rijeci Uni, znači u ovom dijelu hrvatskom rijeke Uni. Isto tako, mladica je u stvari naša najveća vrsta iz porodice pastrva. Može narasti do 1,60 m prema podacima i do 50 kg. Prema nekim podacima koji nisu baš, ćemo reći, najprovjereni, ali najveća mladica je ulovljena upravo u Hrvatskoj i bila je teška oko 58 kg. Oho, to je jako puno. Tako. Vidim da je ova dosta teška, da se ne može ni kretati samo koliko je. Pa mogu se one kretati gore sada spavaju. Malo mirujuće. Odmaraju se. Dobro. Možeš doći malo bliže da snimiš. Jesi. Dobro. Da. Evo, nalazimo se pred akvarijem koji u stvari pokazuje srednji tok rijeke. Ovdje nam je voda već nešto toplja, među 14 pa čak i 16 stupnjeva na rijeki. I ne nalazimo više ribe iz porodice pastrve, nego ribe iz porodice šarana. Isto tako, ovdje nam voda ima i manju koncentraciju topljenog kisika. Riječni tok je spori i upravo zato na dnu već pronalazimo sitni šljunak i kamenje. Gore smo imali veliko kamenje i veliko stjenje, zato što je sve ovo brži tok u stvari odnese ove sve srednje i donje tokove rijeka. Vrste koje nam žive u ovome dijelu rijeke je potica. Potica je također naša endemska vrsta ribe dunavskog sliva. Posebna je po tome što mužak za vrijeme mjesta, za vrijeme razmnožavanja riba, tamo oko 5. mjeseca, po tijelu i po glavi dobiva bijele točkice, pa možemo čak reći ponekad i iglice. To što možemo vidjeti na ovoj jedinki ovdje, vidite. Ovo je tu. Tako je, ona je sad u početku faze mjesta, kod njega još nisu toliko jako izraženi te bijele točkice, ali se već vidi da se to počinje događati. To zovemo mrijesne kržice. Nakon mjesta, mrijesne kržice nestaju i pojavljaju se opet sljedeće godine u sezoni mrijesta. Imaju samo mužec. Osim plotice, ovdje nalazimo i ribu sa brkovima i zovemo je mrena. Također, ovaj dio srednjeg toka nego ga zovemo zona mrena, upravo po ovoj vrsti ribe. Zona mrena kod nas raste do nekih 2,5 kg, iznimno čak do 6. Konzumna je, no prema nekim podacima osobe koje su konzumirale ikru su se otrovale. Nisu, hvala Bogu, preminule, ali su završile u bolnici na detoksikaciji, prema jednim podacima. Dobro.
osim njih nalazimo gore i ove manje vrste riba koje se zovu kuklija i dvoprugasta kuklija. Imaju vrlo bitnu ulogu u hranidbenom lancu jer su najčešće hrana drugim većim predatorskim vrstama riba. Osim njih nalazimo i podusta. Podust je u stvari vrsta koja se hrani diatomeom. Diatomeje su u stvari također obraštaj i alge na kamenju i na stijenama. Nekad je bila vrlo brojna u našim rijekama, nažalost njihova populacija se smanjuje. Najčešći uzrok tome je upravo onečišćenje samih rijeka. Neodgovorni ljudi u naše rijeke bacaju otpad, smeće, otpadne vode, motorna ulja, kemikalije razne, stare šparete, jel tako, stare olupine od automobila. Nažalost, i gume. Neodgovorni ljudi u naše rijeke odbacuju otpad i smeće, stare šparete, olupine automobila, otpadne vode, razne kemikalije, naftu, jel tako, ulja. I sve to naravno smanjuje kvalitetu vode, zagađuje, voda sadrži manje kisika. Naravno, nažalost, određene vrste riba osjetljive na takve promjene se povlače i nestaju iz naših rijeka. Ne ugibaju od toga svega. Tako, ako je zagađenje i onečišćenje intenzivno, jako naravno dolazi i do ugibanja, pa čak nekada i do pomora cijele zajednice, ribne zajednice. To smo nedavno negdje, čini mi se, imali, a koliko se sjećam, nešto je negdje bilo na moru, ili da je nešto bilo, nekakav pomor riba da je bilo, da li kod nas, da li u Hrvatskoj, da li negdje vani, ne znam, nešto je isto tako bilo. Pa je bilo javljeno i na televiziji, na dnevniku, na nešto. Ali ne mogu se točno sjetiti šta je bilo. Pa sad ne znam točno što mislite, ali nažalost to se događa svaka godina. I u Europi i u svijetu, neću reći i u Hrvatskoj, mada i kod nas isto putem medija vidimo svako neko vrijeme da se to dogodi. Ne znam točno gdje je točno bilo, ali znam da je bilo dosta govoreno. Ne znam da je nešto isteklo, valjda u more, nafta, šta li da je može, isteklo. Znači da može biti ili nafta ili nekakva industrijska otpadna voda koja je u stvari toliko onečistila taj vodeni ekosustav, da je došlo do pomora cijelih zajednica, pa ne samo i riba, znači i bez kralješnjaka, i ponekad i ptica koje se nalaze u tom području, odnosno močvarnih i vodenih ptica, pa čak nažalost i sisavaca. I cijeli u stvari ekosustav strada i na taj način u stvari mi gubimo i na staništu i na bioraznolikosti, a u stvari gubimo upravo mi najviše ljudi. Evo možem. Još uvijek se nalazimo u srednjem toku naše rijeke, no ovdje imamo ipak neke drugačije vrste riba. Najveća vrsta riba koju vidite ispred nas zove se obični klen. Obični klen je jedna od najčešćih vrsta u našim rijekama. Možemo ga naći skroz od gornjeg toka pa skroz do, možemo reći, ušća pa do samog kraja naše rijeke. Kod običnog klena je posebno to da je do nekih 30 cm ukupne duljine svoga tijela on sve. Hrani se i drugim manjom ribom, hrani se i vegetacijom, hrani se čak i detritusom, poješće možemo reći sve. No, nakon toga on postaje piscima. Što to znači piscima? Znači da u stvari većina njegove prehrane je druga manja sitna riba. Osim klena, ovdje nalazimo i ove, možemo reći, bočno spljoštene vrste riba koje se zovu deverike. Po deverikama, recimo na ove dvije jedinke, vidimo također bijele kvržice i po glavi i po tijelu. To su također mrijesne kvržice i one se također javljaju u mrijestu početkom 5. mjeseca, 6. mjeseca, zavisno od temperature. Znači sad im je negdje tako, vrijeme. I u prirodi bi isto bilo taj ovdje vrijeme mrijesta, oni se mrijeste u većim jatima u bogato vodenoj vegetaciji. Osim njih, ovdje u ovom desnom kutu nalazimo ove sivkaste ribe sa okomitim tamnim krugama, a zovu se smuđ. Prema mnogim pustinja slatkovodna vrsta ribe, smuđ je u stvari predator. Možemo više reći da je on predator tame ili predator noći. I u svojim očima ima poseban sloj reflektirajućih stanica koje se zovu tapetom lucidom, a pomažu mu da u stvari puno bolje vidi po noći. Ako vi sada pogledate recimo na ovom smuđu, morate samo malo pomaknuti se kut, vidjet ćete taj reflektirajući sloj. Možete to vidjeti, ja ga vidim, na bilo koje jedinice. Ne morate uopće da... Možete i na ovoj samo malo pomaknuti glavu lijevo ili desno. Znači ovo što vam je ovakav odljesak, to je taj u stvari kapetom lucidom. Vidi se. Također, smuđ se hrani drugom sitnom ribom, a isto tako poješe i vodene beskralješnjaka, poješe isto tako i vodenjake i žabe, ono što nađe u svojoj okolini.
vrlo je često u rijeci Dravi i u rijeci Dravi. Znači ovo su smuđevi? Da, ovi su, pa vidite, ovi su smuđevi. A ovo je... Ovo nam je obični hlen. Tako. Dobro. Evo, nalazimo se ispred akvarija koji predstavlja donji tok rijeke. Ovdje nam je voda znatno sporija, znatno toplija. Po ljeti, recimo, kao što je bilo prije 4 godine, rijeka Korana čak do 28 stupnjeva. Ujoj. I isto tako ima puno manju koncentraciju topljenog kisika. Odnosno, nije sve jedno da li je voda hladna ili topla. Što je voda hladnija, može imati veću koncentraciju topljenog kisika. Isto tako je proporcionalno obrnuto, što je ona toplija, može imati manju zasićenost 100% koncentraciju topljenog kisika. Ovdje nam u stvari žive vrste riba koje podnose te niže koncentracije kisika i u stvari koje su više vezane, odnosno njihov mrijest je vezan za poplavna područja. Sivo plavkasta riba koja prolazi ispred nas zovu se šaran. Vrsta koju za svi znamo i koju smo najčešće konzumirali za naše potrebe. Ovdje možemo vidjeti šarana čije je cijelo tijelo prekriveno ljuskama i šarana koji ima samo jedan red ljusaka. To je ista vrsta, neovisno o spolu, neovisno o dobi ribe, radi se samo o genetskoj selekciji. Genetičari, biolozi, agronomi namjerno su genetskom selekcijom dobili šarana bez ljusaka. Zašto? Iz čiste konzumatskih razloga, da bi ga bilo što lakše očistiti. Također nam postoje šarana, reći ćemo ovako, grbava leđa. Oni svi imaju sad ravna leđa, također genetska selekcija. Zašto? Zato da bi imao više mesa. Postoje u stvari 4 genotipa šarana što se tiče ljuskavosti. A to je upravo ovaj ljuskaš, znači čije je cijelo tijelo prekriveno ljuskama. Veli ljuskavi šaran koji ima 2-3 reda ljusaka po sredini tijela. Malo ljuskavi koji ima jedan red ljusaka kod ležne peraje i kod repne peraje. I bez ljuskavi ili goli šaran koji uopće nema ljuske. No pokazalo se da ovaj malo ljuskavi i bez ljuskavi šaran imaju neke druge pozitivne odlike u konzumenske svrhe, a to je u stvari da brže rastu, imaju brži prinos i da su otporni na neke bolesti na koje ova dva druga genotipa nisu otporna. Osim šarana, ovdje nam se nalaze i ribice sa naranđastim crvenkastim očima koje se zove bodorke, lokalno ih se još naziva crvenočke, žutočke i isto tako imamo ribice sa crvenim perajama koje zovemo crvenperke. U ovom donjem toku nalazimo i ribu sa crnim okomitim crtama, a zovemo ga grkeć. Sve ove vrste podnose niže koncentraciju topljenog kisika u vodi i povezanih njihov mrijest sa poplavnim vodama. S time da je ovaj grkeć od svih ovih vrsta koje smo nabrojali jedan predator koji se hrani drugom sitnom manjom ribom, ali i vodenim beskralježnjacima i u stvari možemo reći da ima jednu ulogu čistača u svom... Evo ga, ovaj je ispred nas. Ove crne okomite pruge. I možemo reći da on stvari ima jednu ulogu čistača u ekosustavu, jer se, se vrlo često hrani ozlijeđenom i bolesnom ribom. Ujedno je čisti. Tako je. I ostalo malo. Tako je. Evo, možemo. Ok, u ovom akvariju... Evo, sad nam je baš došla u kadar. Tako, u ovom akvariju glavna vrsta nam je u stvari štuka. Vidimo da po svome ponašanju, isto tako po obliku tijela, se razlikuje od prethodnih vrsta riba. Štuka ima jedno izduljeno tijelo, možemo reći torpedostog oblika. Isto tako vidimo da njezina usta imaju oblik usta, rećemo kljuna patke ili možda usta aligatora ili krokodila. No isto tako njezina ležna peraja nije na sredini leđa, nego je pomaknuta kod korijena repne peraje. Da. I zašto je sad sve to tako? Zato što je štuka predator koji najčešće čeka svoj plijen negdje u zasadu. Ona se sakrije u neku bogatu vodenu vegetaciju ili se sakrije ispod nekoga debla, neke grane i tu se umiri i čeka. Kada je plijen dođe na povoljnu udaljenost, ona se u stvari izrazito brzo jako zaleti, zapliva, možemo reći za šprinta. Upravo joj to omogućuje ova ležna peraja koja je smještena kod korijena repne peraje. Pogledajte, kod korijena repne peraje ona ima 3 peraje, je li tako? Da. Možemo reći na jednoj četvrtini, na jednoj petini svoga tijela ima 3 peraje, kao jedan mali propelerček. Da. To omogućuje tu njezinu početnu izinu. Zašto ima takva usta? Zato što u svojim ustima ima preko 700 malih zubića, oštih zubića kojima lovi svoj plijen.
Isto tako, štuka ima iznimno dobre mimikrijske sposobnosti, odnosno vrlo brzo može promijeniti boju svoga tijela. Bilo da se radi u sjeni, bilo da se nalazi na svijetlu ili u nekoj bogatoj vegetaciji. Tako, mimikra ili kamuflaža. Ta njezina kamuflaža može biti recimo kao što je sada, da ima kao recimo isprekidane manje crte, jel tako? Da. Te crte mogu ići i u kosu. Ima iznimno dobru, ima iznimno dobre mimikrijske sposobnosti, može imati ovako isprekidane manje crte. Isto tako te crte mogu biti položene u kosu ili čak vodorano, a čak može biti, možemo reći, nećemo reći jednobojna, ali bez tih crta ili u manjem omjeru. Znači, sve zavisno u njezinom staništu. Da. Znači, može biti kao kamen, recimo, negdje se pod kamen sakriti da ih, da ju ne primijete. Pa da, najčešće ona bude ipak više u vodenoj vegetaciji i ispod nekog debla. Da. I poprima te mimikrijske sposobnosti, upravo da ne bude nevidljiva, da može puno lakše uloviti sve te. Da, ono što isto kod štuke posebno, da je štuka kanibal. Što to znači kanibal? Odnosno, veća štuka će pojesti manju štuku. Prema literaturi, prema dostupnim znanstvenim radovima, štuka se sada, ono što sam uspio pronaći, hrani sa minimalno 62 različite vrste riba. Ali osim riba, pojest će i ptice močvarice, divlje patke, male divlje patke, također miševe i štakore koje prelaze preko vodenog ekosustava, a isto tako pojest će i vodene beskralične. Proždrljiva je jako. Da. Nalazimo se ispred akvarija gdje nam je glavna vrsta som. Ovdje može dva veća soma. Više živi na dnu vrsta koja nema ljuske, već je prekrivena, njezino tijelo je prekriveno sluzi koja ga čuva od mehaničkih ozljeda, bakterija, virusa i ostalih patogenih i ostalih patogena. Najveći som u Hrvatskoj ulovljen je prije nekoliko 3 ili 4 godine u rijeci Dunav, imao je nešto više od 180 kg. No, već sada znamo da postoje puno veći somovi u rijeci Po u Italiji i procjenjuje se da su teški između 400 i 450 kg. Ojoj. Da. To jedva izvuku. Da. Somovi su u stvari, možemo reći, oportunisti što se tiče njihove prehrane. Pojest će naravno drugu sitniju manju ribu, također su kanibali, pojest će veći som manjega soma, ali isto tako pojest će neke uginule druge životinje, odnosno strvine koje se nađe u njegovom staništu, pojest će isto tako i rakove, pa čak i školjkaše. Nije izbirljiv. Ono što je isto kod soma posebno možemo reći za razliku od nekih drugih vrsta riba, da mu i nije potrebno toliko puno hrane da bi normalno mogao preživjeti. Som je stvari vrsta koja je više statična, stoji ili bude više na jednom mjestu i ima spori metabolizam. Zato se tako i udebljaju. Tako je. Ono što isto kod soma prepoznatljivo je, a to su njegovi dugački veliki brkovi. Njegovi brkovi su u stvari osjetilni organi koji mu pomažu da osjeti vibracije i kretanje drugih životinja u svojoj okolini. Isto tako možete zamijetiti da som ima u stvari jako male oči s obzirom na veličinu svoje glave i svoga tijela. U stvari som ima, možemo reći, loši vid od ostalih vrsta riba i upravo mu tu pomaže ovi brkovi. To su zapravo kao ticala kroz leptira, kao ticala. Tako. Evo, nalazimo se ispred akvarija koji predstavlja kraj naše rijeke. Odnosno, rijeka može završavati na tri načina. Prvi način je to da se manja rijeka ulijeva u veću rijeku ili u jezero. Drugi način je da rijeke idu ispod zemlje, zovemo ih rijeke ponornice, poniru. I treći način je da veće rijeke se ulijevaju u more. Mjesto gdje se slatka voda rijeke miješa sa slanom vodom mora nazivamo voćate vode. Voćate vode su u stvari mjesto velike bioraznolikosti jer ovdje nalazimo i slatkovodne vrste i morske vrste riba, ali isto ovdje nalazimo i druge morske i možemo reći kopnene vrste i sisavaca i ptica i insekata. Ovaj akvari predstavlja voćate vode i ovdje nalazimo dvije vrste
morske vrste riba koje upravo zalaze u taj dio bločatih voda. Vrsta sa crnom točkom iza glave, odnosno iza škržnih poklopaca, zovemo orada, podlanica ili komarča. Ova izdužena riba zove se brancin. Ovo su u stvari dvije najčešće vrste koje mi konzumiramo. Posebne su po tome što je brancin u stvari predator koji se hrani drugom sitnom manjom ribom, a orada ili podlanica je vrsta koja se hrane mikušcima, odnosno najčešće školjkašima i priljepcima. U stvari, orade imaju vrlo oštre zube, pronalaze kužića, mekušca, školjkaša, njegovu ljušturu zdrobe, a njegovo stopalo, odnosno tijelo, pojede. Ono što je još posebno kod orade je to da su orade protantični hermafroditi. Šta sad to znači, ovako zvuči dosta komplicirano? To u stvari znači da su orade u prve svoje 2 do 3 godine života muškoga spola, nakon toga da dosegnu određenu masu, mijenjaju spol u ženski i ostaju do kraja života ženke. Zanimljivo. Tako. To nisam znala. Evo, nalazimo se u ovom drugom dijelu našeg akvarija, koji nam predstavlja u stvari jednu špilju, odnosno rijeke ponornice, i ovdje je smješteno 10 akvarija sa našim endemskim vrstama. Što su to endemi ili endemske vrste? To su vrste koje žive na jednom ograničenom području, odnosno arealu. Hrvatska je, prema broju slatkovodnih vrsta riba, najbogatija država u Europi. Imamo ih oko 145, od toga nam je 15 steno-endemskih vrsta. Što to znači steno-endemi? Možemo reći da steno-endemi žive na mikrolokacijama, da žive na toj lokaciji i nigdje više na svijetu. Od ovih, što su rekli, 145 vrsta slatkovodnih vrsta riba u Hrvatskoj, od toga nam je 39 endemskih vrsta. Od toga čak 30 endemskih vrsta su vrste koje pripadaju Jadranskom slivu, a ovih ostalih 9 vrste koje pripadaju Dunavskom slivu. U stvari imamo jednu jako bogatu riblju zajednicu, obogaćenu velikim brojem endemskih vrsta za ovako malu državu kakvu jesmo. Ovaj akvarij ovdje predstavlja područje Istre, rijeku Mirnu, Rašu, Studenu, Pivku, Malu Kubu, Radonju, i ovdje nam se nalazi sljedeće vrste. Vrsta sa ovim zlatnom ili zelenkastom zlatnom bojom u gornjim zove se primorska uklja. To nije ista ona uklja koju smo vidjeli u trećem akvariju. To su dvije različite, genetske različite vrste. Naravno, primorska uklja je uklja koja živi u Jadranskom slivu, dok ova obična živi u našem Dunavskom slivu. Osim njih nalazimo i ribicu sa crvenkastim očima i sivom debljom prugom po sredini tijela, a zove se masnica. A ovdje nam se nalazi još i slatkovodni plavočić, vrsta koja je prije glacijala, prije ledenog doba, živjela u moru, no tijekom evolucije prilagodila se životu slatkim vodama. A kako inače općenito raspoznajemo koja je riba ženka, koja je mužjak? Pa nekad to i nije tako lako raspoznati, nekad je nemoguće prema vanjskim obilježjima tijela raspoznati, odnosno nema ih, no kod nekih se to prepoznaje, pogotovo recimo u doba mrijesta. Recimo kao što smo imali gore Deveriku i Ploticu koje za vrijeme mrijesta dobivaju one mrijesne kvržice, onda recimo gavčica, mužak za vrijeme mrijesta bude izrazito roskaste boje, dok je ženka više sivkasto, srebrnkaste boje, dok jedna druga vrsta koju ćemo vidjeti kasnije, zove se oštrulja, spol se prepoznaje prema posebnom organu kojeg imaju ženke, a zove se ovi postol, odnosno leglica, a služi upravo za polaganje ikre u rubove i pukotine kamenja i na vegetaciju. Kod većine, možemo reći kod većeg broja vrsta riba, nećemo moći samo izgledom tijela raspoznati koji je mužak, a koji je žena. Nego tek za vrijeme mriješenja onda se prepoznaju. Tako je. Dok dobivaju ta određena obilježja. Tako je. Tako je. Tako je.
Ovo je akvarij koji predstavlja područje Stajničkog i Drežničkog polja. I ovdje u stvari su nam dvije naše endemske vrste, svjetlica i kapelska svjetlica. Ove dvije vrste su dugi niz godina, pa možemo reći čak i desetljeća, smatrane kao jedna vrsta. I tek 2011. su klasificirane kao dvije različite vrste. Naravno, pomoću genetske analize dobili smo rezultate da su to dvije različite vrste, iako su izgledom vrlo slične i žive na, možemo reći, pokrivaju isto područje. Dobro. Ova kapelska svjetlica je u stvari puno šire rasprostranjena i u Stajničkom i Drežničkom polju, dok nam je ova svjetlica stvari steno-endem. Znamo da živim u Šmitovom ili Zelenom jezeru kraj Ogulina, u izvoru Rupečica. U stvari, to je jedna mikrolokacija, mikrostanište za koje znamo za ovu vrstu i sve ono što se dogodi negativno sa tim staništem, da neko unutra ubaci nekav otpad ili smeće, da unese neku drugu stranu ili invazivnu vrstu riba, upravo time će se ugroziti i ova mikropopulacija svjetlice. Ova svjetlica ne živi više nigdje drugdje na svijetu, nego samo na tome. Na tom području samo našla tak, da se može. Orijentirala se na to područje i ne može više nigdje drugdje. Tako, ona je za sad rasprostranjena tamo i to je jedna mikrolokacija. Nažalost, sve što negativno se dogodi sa tim vrstem, negativno će utjecati na njezinu populaciju i zato je u stvari potrebno zaštititi i tu vrstu. To su ove koje su sad nakupile u košaru. Može? Nalazimo se ispred akvarije koje predstavlja područje Like, samo rijeku Liku, rijeku Novčicu, rijeku Jadovu. I ovdje se nalaze tri vrste, tri endemske vrste, a to nam je hrvatski pior, jadovska gaovica i jadovski viju. S time... Tako je, znači ove koje vidimo iza ove grane s ovim malim točkicama, to nam je jadovska gaovica. Jadovski vijun i jadovska gaovica su također steno-endemi, odnosno žive nam u tom gornjem do srednjeg toka rijeke Jadove. Rijeka Jadova nije neka velika i dugačka riječica, to je riječica od svega 40 km i s njom se događa to da tijekom lijepih vremena, tijekom nekog razdoblja, u stvari njezin gornji tok presuši. Ove vrste riba, odnosno jadovska gaovica, povlači se u ponor, odnosno ispod zemlje. I njezina biologija života, dok rijeka naravno ne nabuja ponovo, dok je ona ispod zemlje, je dosta nepoznata. Isto tako jadovski vijun, za vrijeme tog sušnog razdoblja, može se zavući u mulj, u sediment, i preživjeti nekoliko mjeseci dok opet rijeka Jadova ne nabuje. Ovo je akvarij koji predstavlja rijeku Zrmanju, Krupu, Krnjezu. I ovdje imamo sljedeće vrste. Ove najveće ribe ovdje zovu se zrmanjski klen. Znači, gore smo imali običnog klena, ona mi je već druga vrsta koja se zove zrmanjski klen. Osim zrmanjskog klena, nalazimo isto tako i primorskog pjora. Za njega je posebno to da za vrijeme mrijesta mužjak dobiva crveno obojenje oko usta. Možemo reći onda se našminka. To je možda jedan od ovog pitanja koje ste malo prije postavili, kako prepoznamo kod nekih vrsta mužjaka i ženjka. Isto tako tu nam isto živi i primorska kuklja. Ovaj akvarij ovdje predstavlja rijeku Cetinu i ovdje nam se u sredini nalazi primorska pastrava. Vi se opet, Tako, primorska pastrava također ima dobre ove mimikijske sposobnosti. Ova je, možemo reći, i dobila je boju svoje okoline, odnosno svoje ove mahovine koje se nalazi na ovom granju i na ovom kamenju. Zato je primitelj nisam ni prepoznala. Tako, mnogi prisjetelji kada dođu ovdje ne prepoznaju, odmah ne vide, bolje rečeno. Onda kažu, ovdje nema riba. Ima, u svakom akvariju ima riba. Znači, nijedan akvarij pravi.
Ono što je posebno kod, recimo, kod pastrva koje žive u Hrvatskoj, možemo reći primorske pastrve, normalno su pastrve vrste koje žive u priobalnim vodama mora i razmnožavaju se u slatkoj vodi. No, kod nas je specifično to da sve naše pastrve vrste žive u slatkovodnim vodama cijeli svoj život, cijeli svoj ciklus. Znači, i mrijeste se, i odrastaju, i postaju spolno zrele, i opet se mrijeste i opet ugibaju upravo u slatkoj vodi. Cijeli svoj život u slatkoj vodi. Zagore, Rijeku Krku i Čikolju. I ovdje nalazimo sljedeće vrste. Vrsta koja nam ima ovako ove, možemo reći, šave po tijelu, odnosno bolje reći mrljice, zove se oštrulja. Dobila ime po razubljenoj oštroj vodi u leđenoj peraji. A posebna je iz dva razloga. Prvi razlog je to što se više od milion, pa čak prema nekim podacima nekoliko miliona godina, tjelesno nije mijenjala. Odnosno, kako je živjela prije milion godina, tako izgleda većim dijelom i danas. A drugi dio je posebna po tome, po onoj leglici koju smo malo pripričali. Odnosno, na ovoj leglici, u potepnoj peraji, možete vidjeti na rubu jedno zadebljanje. Čak i u ovoj, vidite, to su ženke. Upravo to zadebljanje je taj poseban organ koji imaju samo ženke, a zove se leglica. Služi za polaganje nitre u pukotinu znamenja i na vodenu vegetaciju. Osim oštrulje, ovdje imamo i ribe s ovom sivkastom debljom linijom po sredini tijela i crvenom točkom pod, pod prsne peraje, a zove se turske plen. I sad mnogi se bune kako turske plen, znači smo rekli da su ovo hrvatske ribe, kako sad neka riba koja ima tursko ime ili dolazi iz Turske. Pa ova riba u stvari nije dobila uopće ime po Turskoj, niti dolazi iz Turske, to je naša endemska vrsta ribe, a dobila ime po jednom generalu iz 19. stoljeća. Priča je malo specifična, odnosno biolozi, istraživači, nisu imali dovoljno novaca za istraživanje. On ih je financirao, oni su pronašli novu vrstu ribe i zahvalu njemu su dali toj vrsti njegovo ime. On se zvao Fon Turski, general Fon Turski, zato zovemo ga Turski plen. Zanimljiva priča. Je. Tako kaže Lega. Da. Ovaj plan nam predstavlja područje Imotskog polja. Imotsko polje nam je poznato po dva krška jezera, po crvenom i modrom jezeru. S time da nam je ovo crveno jezero najdublje jezero u Europi. Visinske razlike između, ne između nego visinske razlike 528 metara. Prema zadnjim podacima, njegova dubina do kraja nije još istražena. Do sada se došlo do dubine od 281 metara. U ovom dijelu Imotskog polja nam živi endemska vrsta koja se zove Imotska galnica. Po meni vjerojatno najljepša vrsta ribe koju sam ja vidio. Nju kad izvadite, znači, iz rječice, na suncu, na danjem svjetlu, ona vam bude zlatno-žute, žute boje. Znači, ne žute boje, obične boje, nego zlatno-žute boje. Nema ljuskice po cijelom tijelu, nego mjesto znači. Opet dodaju neki poseban saj. Po meni sigurno najljepša ribica koju sam ja vidio. Ove ribice su vam se isto tako izvrijestile ovom našem akvariju, što govori u stvari da imaju odlične uvjete, odnosno najbolje. Jednake uvjete kakve imaju i u prirodi. Tako. U rijeci Neretvi i rijeci Nori također nam živi i koljuška. To je nam jedna manja ribica, duljine tijela 5-6 cm. A posebno je po tome što muže koljuške za vrijeme mjesta dobiva izrazito lijepe tirkizno-plave oči. Pomoću svog bubrega može proizvoditi jednu ljepljivu tvar koju luči kroz epitel, odnosno kod kožu trbušne stijene. Za vrijeme mjesta skuplja sve otpale dijelove bilja, znači ove grančice, listiće, i sve to u stvari stavi skupi na sediment, na dno. Prođe sa svojim trbuhom i zalijepi i napravi u stvari jedno gnijezdo. Gnijezdo nije u obliku ptičjega gnijezda, nego vam je gnijezdo više u obliku jednog tunela koji ima ulaz i izlaz.
onako zgodan, sa lijepim crvenkasnim, sa lijepim tipiznim očima, ide okolo i zavađa ženka. Ženka koja pristane, odvede je u gnjezdo i ona unutra ostavi svoju ikru. Ona odlazi, a mužak je taj koji u stvari štiti gnjezdo i ikru, ali ne samo da ga štiti od svih ovih većih riba, nego ga i čisti. Sve dijelove koji ne pripadaju tom gnjezdu, kao što je možda nekakva plastika ili nekakav papir ili možda neki drugi dio komad vegetacije ili grančice, on to sa ustima iznese iz gnjezda i baci ga dalje od toga. Isto tako, stavi se ovako, možemo reći, poluokomitom i sa svojim prsnim perajama unosi u gnjezdo kisik, da bi se ikra što prije inkubirala i da bi uspješnost inkubacije bila što veća, da se što veći broj malih kodiška izvalja. No, on može reći da je tako pravi patin i u jednom mjestu može u svoje gnjezdo uvesti, donesti do 10 žena. Ali je isto tako vrlo brižan otac koji se brine o tome gnjezdu i o toj oplođenoj. U ovom akvariju nam se također nalazi još jedna endemska vrsta dunavskog sliva, a zove se dunavska krkuša. Dunavska krkuša u stvari nastanjuje brže dijelove rijeka i voli čišće vode, a posebno je još po tome što može proizvoditi zukove, odnosno međusobno mogu komunicirati pomoću zukova. To još ne znači ovako od ovih riba, osim kod delfina ili tako nešto da mogu... Možeš, uve, ovaj rub daska. E, sad ovdje... Znači, ako se sagnete između samog tog ruba ovog najšpičastije, gledajte glavu od jegulje. Znači, jegulje su stvari skrivane. Ne? Ali dole ja ispred nje vidim, to je glava jegulje. Sad ne znam da bi se to možda moglo loviti kamerom. Ne znam baš da ćete moći vidjeti odavljati, mislim da bi se trebali više iz ovoga kuta. Samo malo, čekajte da... Samo, stani. E, ne, vratite malo. Dobro, e, ček, tu vam je, ovo vam je glava jegulja, ali bolje vam bilo da idete odavljati. Znači, tu vam je glava jegulja. Tu je samo, znači, ja sam malo, sada malo smeta ovaj šaran, bude da ude sa automatom. Ovdje vam je, gledaj. E, vidi se glava. Ako možete malo povećati. E, to je glava jegulja. I miče se, vidite, i oči, oko je se, vidi kako se kljuca. Bravo, Bosna. Dođem s kamerom. Vidiš ovo. Aha. Kao mrlja. Dobro. Da. Ok. Naš najveći akvarij. Vjerojatno se također nalazi naše najveće vrste riba. A cilj nam je bilo prikazati ovdje migratorne vrste. Odnosno vrste koje sele ili putuje tijekom svojih pojedinih dijelova života. Ovdje smo izrazito ponosni na naše jesetre. I ovdje nam se nalazi sljedeće vrste. Ova koja nam prolazi iznad glave zove se moruna ili beluga. Moruna ili beluga je najveća vrsta slatkovodne vrste ribe na svijetu. Najveća zabilježena ulovljena takva riba bila je teška preko 3 tone i 200. Ojme. Da, znači to je jedan biološki podatak, ne ribičan. Isto tako, od te morune ili beluge proizvodi se najbolji kavijar. Odnosno, ona daje najbolji kavijar, primjer beluga kavijar. Osim beluge ili morune, ovdje su nam i sibirska jesetra, zatim ruska jesetra, pastruga koja nam polazi gore, kečiga i jadranska jesetra. Nekada su sve ove vrste jesetra živjele u našim slatkovodnim vodenim ekosustavima. Nažalost, danas je još samo ostala kečiga i vrlo, vrlo rijetko jadranska jesetra. Dobro, sad ćemo tu tako. Od svih ovih nabrojenih vrsta koje su nekad živjele kod nas, jesetri, danas nam živi samo još kečiga i vrlo rijetko nalazi jadranska jesetra. Nažalost, populacija jesetri u svijetu od 1960. pa do danas prema znanstvenim radovima se smanjila za
najmanje 65%. Najveći problem je, najveći problem su u stvari izgradnja velikih brana koje sprečavaju njihove migracije. U stvari jestice su vrste riba koje žive u moru, a razmnožavaju se u rijekama, ili kao jadranska jestitra žive, ili žive u, kao kečiga žive u rijekama, a razmnožavaju se. Mi smo spriječili njihove migracije i njihovo razmnožavanje. To. Hoćemo sad reći nešto... Može. Među ove, možemo? Među ove megatomne vrste spadaju nam i europska jegulja. Kod europske jegulje je specifično to da se ona u stvari razmnožava samo na jednom mjestu, a to se zove Sargaško more. Odnosno, sve ove europske jegulje, bez obzira da li žive u Hrvatskoj, da li žive u sjevernom dijelu Europe, da li žive u nekom drugom dijelu Mediterana, razmnožavaju se samo u Sargašku. To nam je u stvari ova istočna obala Sjeverne Amerike. Sargaško more je posebno po tome što je kruženo Atlantskim oceanom i stvari stoji jako izrazito bistro. Jegulje, kad dosegnu svoju spolnu zrelost, kao recimo ove naše u rijeci Neretvi ili gore u Istri, ulaze u Jadransko more, iz Jadranskog mora ulaze u Mediteran, iz Mediterana naravno ulaze u Atlantski ocean i putuju skroz do Sargaškog mora. Ta putovanja traju nekoliko godina. Dolaze do Sargaškog mora, tu se mrijeste, razmnožavaju se i onda se jedinke ugibaju. Njihovi potomci, male jeguljice, koje zovemo leptocefalusi, odnosno staklene jeguljice, jer su u stvari skroz prozirne, vraćaju se od tamo otkucuju njihovi roditelji. Znači, njih roditelji ne odvode, nego same one se vraćaju tamo. Na koji način oni trebaju, odnosno na koji način one znaju kuda trebaju ići, još nije determinirano. Ne znamo sa sigurnošću, ne možemo reći kako te male jegulje dolaze upravo tamo od kud su njihovi roditelji. Znamo da ove naše jeguljice male, koje se vraćaju u Istru i rijeku Neretvu, putaju između 7 i 9 godina. Ko im nabavi putovnicu? Upravo ribarstva. Kako prolaz pomorskim onim granicama, mislim. Da. Ovo. Dobro. Nalazimo se u dijelu akvarija koje predstavlja vode stajačice. To su nam jezera, bare, lokve, močvare. Izrazito vrlo važna vlažna staništa. U ovom tu dijelu akvarija vidimo ove sivkasto tamne ribe koje se zovu linjak. Pripadaju porodici šarana, a posebne su po tome u ribičkom svijetu da ih je teško uloviti, odnosno teže uloviti. Odnosno, trebate znati gdje one jesu i baciti im taj mamac, možemo reći, bliže njima. Nije da su stvari da puno plivaju, migriraju, više su statične i vjerne s onom mjestu. Osim linjaka, dolazimo i crvene perke, ribice sa crvenim perajem. S ove druge strane, male svijetlo, srebrnkaste ribe, zovu se gavčice. Gavčice su posebne po tome da bi opstale, da bi preživjele, potrebni su im živi slatkovodni školjkaši. Mužjak za vrijeme mrijesta dobiva izrazito roskastu, crvenkastu, ljubičastu boju tijela. Ženka ima isto onu leglicu, ali puno dužu nego što je to kod oštrulje, duži čak od svoje duljine tijela. Mužjak pronalazi živoga školjkaša, brani taj teritorij, tjera druge mužjake tog školjkaša i zavađa naravno ženku. Ženka koja pristane dolazi do školjkaša. Školjkaš ima dva otvora, u jedan uzima vodu, diše i uzima hranjive tvari. Na drugi ispušta svoju otpadnu fecesnu vodu.
Ženka dolazi do otvora gdje školjkaš ispušta vodu i unutra ugura leglicu. Leglica je u stvari u obliku jedne cjevčice i pomoću te cjevčice u školjkaša ispusti ikon. On je presto snimat, ne? E, sad više nema da se shvatio. Ha, dobro. Mužjak dolazi do otvora gdje školjkaš uzima vodu i ispušta mliječ iznad tog otvora. Školjkaš povlači mužjakovu mliječ i oplodnja se događa unutar školjkaša. Zavisno od temperaturi vode, između 2 do 3 tjedna iz školjkaša i živo školjkaša izlaze male gačice. Dobro. Ako nemaju žive školjkaše, ne mogu opstati i najčešće, ne najčešće, nego ne žive tamo na mjestima gdje nemaju slatkovodne školjkaše. Zanimljiv način. Da. Pomoći čega, ali se nema da uspriča. Ja nekad sam pobjuto. Ajmo iz početka možda. Nalazimo se ispred akvarija koji nam predstavlja u stvari strane i invazivne vrste riba koje su opasne za naše, možemo reći opasne, za naše domaće vrste riba, odnosno za našu bioraznolikost. Ove vrste riba nisu naše zavičajne, nego smo ih mi ljudi slučajno ili namjerno unesli u naše vodene ekosustave. Na koji način su one opasne? Prvenstveno uzimaju hranu našim ribama. Drugi način je da uzimaju stanište našim vrstama. Treće, podnose lošiju kvalitetu vode, same donesu neke parazite i bolesti na koje naše vrste nisu otporne, a one same su opet otporne na naše vrste bolesti i parazita. I ono najvažnije, puno se lakše razmnožavaju i imaju puno veći broj potomaka. Tako recimo babuška, da bi se razmnožavala, uopće nije potreban mužjak. Dovoljno je samo ženka. Ženka je spusti ikru i da bi se ta ikra nastavila razvijati u predličniku, ličinku i kasniju ribicu, dovoljno je samo povećana temperatura vode ili dovoljno je mjeć bilo koje druge ciprene vrste ribe. Neće doći do prave oplodnje, nego će se samo potaknuti razvoj ikre u predličniku, ličinku i kasniju ribicu. Osim babuške, u te strane invazivne vrste ribe spadaju nam i sunčanica, koja je unesena akvaristikom, isto tako koji šaran ili japanski šaran, a isto tako i ovaj pastirski grgač, koji je unesena iz poljskog ribolova. Sve ove vrste imaju negativan utjecaj na naše plavičane domaće vrste ribe. Planktoni, pa nam imao HGSS, uvijek bude nešto zanimljivo, pa je bila rijeka Drava, da vam ja kažem par riječi, može sad? Pa može. Stižem. Evo, trenutno se nalazimo u konferencijskoj dvorani i to je u stvari jedina konferencijska dvorana sa pogledom na akvarij. Dvorana može imati 100 sjedećih mjesta, opremljena je sa videoprojektorom, sa panom, sa govornicom, a povremeno ovdje nam se održavaju i izložbe, različite tematike, a najčešće su povezane sa, naravno, zaštitom prirode. Ovo, gledajte, tu vam sad nisam radio tu izložbu. Tu vam sada, možda pođite slikicu po slikicu, ako možete gledati, tu vam imate ispred svake slikice imate opis koja je špilja. Ovdje vam dole piše gdje se malo sakrava. Možda idete na ovu tu, pa što vam se bolje vidjeti. Ću pročitati. Munižaba, južni velebit. Možda smestiti kod neke. Jama Niš. Aha, veliki kozir, sjeverni velebit. Aha, vidi, svake špilje gdje se nalazi. Koja je špilja? Ovo. Kalovačke županije, ali nisu vam sve. Vi imate sjeverni velebit, ali vrlo često, najčešće vam je unutar Kalovačke županije.
to vam je Zerani, Karlovačka županija, ovo isto je Zerani, ovo je sjeverni Velebit, Lukina jama, to vam je poznata Lukina jama. Pusti se da, kad je već područen. Ono je južni Velebit, odnosno je Karlovačko područje i Lika. Pa jesam, piše ti kod svake slidišta. Pa možda možete, znate kako, pa možete postaviti tako, vi ono, odite od špilje do špilje pa pročitajte, čućete se na kameru, na mikrofon, da. Da, evo ga, ovo sam već pročitala, jama Niš, veliki koza, sjeverni Velebit, ova slika, ovo ti je špilja Tounjčica, Tounj, jama Olim, Begovački kuk, Nacionalni park Sjeverni Velebit, Gornja Cerovačka špilja, Gračac, Crnopac, Južni Velebit. Opet špilja Tounjčica, samo s druge strane slikana. Kojna jama, Vlašvina Slun, Ljakovica. Da, da, znam. Malo Hrvatskog streljačkog saveza. Da, trpma, neću čekati. Jama Lohavi Bore, Crnopac, Južni Velebit. Jama Šlapice, Jagape, Srednji Velebit. Jama Olim, Begovački kuk, Nacionalni park Sjeverni Velebit. Jama Mandelaja, Oštarije. Da malo čenđemo, hoćete vi s njom proći ko bar, a ja ću vas posnimati. Da i vi budete isto na snimci, razumijete? Može. Dođi sam malo. Evo, samo malo, počekaj da stavim tu baterijicu. Ovo ne, ne može. Jama kod Begovog groba, Gornje Primišlje, Slunj. Slunj. A čekaj, vidiš, nema špilje iz... iz Fužina, čudno. Rokina, Bezdana, Jezerane, krivo sam počitala. Rokina, Bezdana, Jezerane opet. Tu je Lukina jama, Hajdučki kukovi, Nacionalni park Sjeverni Velebit. To su glavno internet prijatelje, samo... Jama, Munižaba, evo, to je to, Južni Velebit. Ne znam, mislim, ovak se spušti. Da. A, dobro. Može, je. Ajde ovako, hoću vas samo gore, na početku, samo da ono jednu rečenicu ponovim. Za onaj... Kad... E, to super. Hoćete se vi stati ispred, tamo sjedite se slobodno. Pa možemo. A, imamo kočicu. Čemo malo ovak samo gledati ovak. Tako? E, to super da se vidi ta grana. Aha, mi ćemo morati da malo spustiti. E, da vidiš ovako. E, to super, bravo. I tako idite još lijevo. Odlično, znate koja je lijepa? Evo, je li dobar kadar? Povećajte je malo, slobodno. Da se vidi ona i to, eto, predalo. Odlično, super. Odlično. Javna ustanova Akvatika, slatkovodni akvari Karlovac, nastala je 2016. godine. U okviru projekta Slatkovodni akvarij, Muzej Rijeka ka akvariju, sufinancirala ga Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj u okviru operativnog programa regionalne konkurentnosti za razdoblje 2017. do 2013.
Sufinanciran je u iznosu od 36 milijuna i 222 tisuće kuna, a iznos cijeloga projekta je bio 36 milijuna i 691 tisuće kuna. Ma je, lijepo, znam da je lijepo, lijepo. Svi kako god dođu, svi kažu super, odlično, ono, odlično, predavno. Ovdje će tamo sjest, poznat će otvarati video. Ha, to ćemo imati neku. Evo, dragi naši, to je to danas, to je bila, to je bio muzej slatkovodnih riba, odnosno akvarij slatkovodnih riba Aquatica. Ovo je naš vodič bio, evo, vidjet ćete ga, hvala vam na vođenju. Pa evo. Ajmo s početka onda. Ajmo, vi samo reste palju, hvala vam na vodstvu i dobro se. Ja ću se vam reći da palju. Idemo iz početka. Reste, ovo, ovo je bilo iz, ne znam, ovo je bilo jedno jako lijepo vođenje ili jako lijepi provod u akvariju našem. Evo, dragi naši, ovo je bilo to za danas. Sada nam je naš vodič koji nas je vodio, gospodin Jure. Njemu zahvaljujem i želim puno uspjeha dalje u radu i cijelom muzeju, to jest akvariju i svima. Evo, hvala što ste nas pratite i lajkajte nas, šerajte nas. Doviđenja do drugog puta. Evo, ja vam se zahvaljujem na vašoj posjeti. Želim vam da dođete opet. Isto tako pozivam sve vaše pratitelje vašeg YouTube portala također da posjete naš akvarij i da uživaju kao što ste i uživali. Evo, čuli ste poziv. Doviđenja.